Bora. Amcamı öldürdü Süleyman Baybarsı. Kaçın! Bora sen ne yaptın anne? Sen ne yaptın? Bora'nın kimliği kesinleşti. O artık resmen Boran Albora. Sürekli hayatını içe sayıyorsun. Bu artık gerçekten bana haksızlık. Tek başına Boran'ı içeride bırakamam Aliye. Gitmek zorundayım. Lütfen. Sonra Bora ne yapacak biliyor musun? Evliliğimiz düşsün diye talepte bulunacak. I dobrodošli nazad na kanal. Danas donosimo ono što svi već očekuju, šta se piši po analizama i društvenim mrežama o 42. epizodi Uzak šehira. Internet gori, teorije se množi, a fanovi su podijeljeni kao nikad prije, pa ih idemo redom. Boranovo razotkrivanje na sunnetu. Boran se neće dugo zadržati u zatvoru. Razlog je Ečmel. Piše se kako će ga posjetiti u pritvoru i uvjeriti da je jedina osoba koja ga nije izdala. Dok sve to radi, Ečmel potajno ucjenjuje Nadima i tjera ga da promijeni iskaz. I tako Boran, vjerujući da ga je cijeli svijet napustio, osim njega biva oslobođen. Džihan skače pred metak i želi u zatvor. Analize potvrđuju jedan od najdramatičnijih trenutaka. Džihan skače pred metak da bi spasio Borana. Fan stranice pišu da će Džihan bez obzira na Alju pokušati ući u zatvor zajedno s Boranom, jer vjeruje da će ga Demir tamo ubiti. Mnoge analize naglašavaju da je Džihan previše tvrdoglav i da će otići bez Aljinog znanja. Alja i Džihan i brak se raspada. Ogroman broj analiza ponavlja istu rečenicu. Otkrivanjem Boranovog identiteta brak Džihana i Alije više ne važi. Fanovi su ljuti i razočarani, a u komentarima se piše da scenaristi svjesno razbijaju jedini stabilni par. Rating serije i kritike za Boranov povratak. Na analitičkim kanalima se masovno spominje pad ratinga. Mnogi tvrde da publika želi da Boran odmah izađe iz serije, jer svaki put na njegovim scenama padnu ratinzi. Zbog toga se predviđa da bi njegova priča uskoro mogla dobiti završetak, možda kroz neku veliku akcijsku scenu. I sada neki malo sretan trenutak. Nara je trudna i napokon sreća. Sve analize potvrđuju da je Nara trudna i da napokon počinje mirni period za nju i Šahina. Ovo je jedna od rijetkih pozitivnih stvari koja je razveselila publiku. Sadakat saznaje za Zerininu trudnoću. Analize otkrivaju još jedan veliki obrt. Sadakat će saznati da je Zerin trudna i odmah će je primiti u konak. Razlog je jednostavan. Sadakat je opsjednuta time da Albora porodica dobije muškog unuka, a Zerin nosi muško dijete. Očekuje se potpuna promjena dinamike u konaku. Internet je potpun teorija i predviđanja, a 42. epizoda se već naziva prekretnicom Uzak šehira. Ako želite nastavak ove analize i dublje razbijanje scena, ostavite like i pišite u komentarima šta vi mislite da će se desiti. Vidimo se u narednom videu.